Stojimo pred vama na trgu Alije Izetbegovića svjesni da preuzimamo odgovornost i teret vlasti. Svjesni smo da samo svojim obrazom, svojim imenom i svojim ljudskim i profesionalnim kvalitetima imamo pravo tražiti vaše povjerenje i podršku. Svjesni smo da SDA ima svoje slabosti. Svjesni smo da SDA ima svojih uspona. Svjesni smo da SDA ima i svojih loših i svojih dobrih poteza. Svjesni smo da imamo i dobrih i loših kadrova. I ako me pitate večeras da li trebate da nas kritikujete, ako me pitate večeras da li treba da nas ružite, ako me pitate večeras da li treba da se korigujemo, moj odgovor jeste trebate. Trebate nas i kritikovati i trebate nas i ružiti. Ali, dragi moji sugrađani, SDA je 90. godina, kad nisu drugi ni smjeli, ni znali, ipak organizirala ovaj narod. I budite uvjereni da bi politička karta Bosne i Hercegovine i politička karta Balkana bili sasvim drugačiji da nije bilo SDA. Hercegovine i predsjednika stranke Demokratske akcije, gospodina Bakira Izetbegovića. Za riječ koju večeras izgovaramo, mi i odgovaramo. Ova riječ koju večeras izričemo ima svoju povijest. To je povijest osamostaljenja, povijest odbrane i povijest rekonstrukcije i izgradnje Bosne i Hercegovine. Ta povijest traje četvrt stoljeća ili puni 26 godina. Čvrsto ćemo stajati iza onoga što večeras kažemo. Ja duboko vjerujem u to da ćete vi također podržati ono što večeras govorimo. Čast mi je veliko zadovoljstvo da stojim na čelu liste, na čelu, rekoše već, najbolje političke reprezentacije u Zenici pred predstojeće lokalne izbore. Kandidat za gradonačelnika naše Zenice, magistar Naidin Alispahić. Kažu da vole Zenicu i da im je Zenica u srcu. Međutim, Zenica se voli cijela ili nikako. Zenica koju mi volimo je Zenica Čaršijske džamije, ali i pravoslavne i katoličke crkve. Vi znate bolje nego ja gospodina Ahmed Spavića.
vi dobro znate vašeg budućeg gradonačelnika i znate zašto ćete mu masovno dati glas ako Bog da preko sutra. A ja ću dodati samo još dva razloga za to. Jedno je to što se on nije grabio za vlast, što je njega trebalo ubjeđivati da prihvati ovu kandidaturu. Jer on zna da vlast nije privilegija nego teret. I on je neće kao privilegiju ni obnašati, nego kao teret, kao obavezu prema narodu. I bit će sluga ovoga naroda. I administracija koju on vodi će biti servis ovome narodu. Neće vladati nad ovim narodom, nego će mu služiti. To je jedno. A drugo je što gospodin Ahmed Spahić pripada ovoj stranci, koja nanovo, kao što odavno nije imala, ima strukturu. Od predsjedavajućeg predsjedništva, preko predsjedavajućeg vijeća ministara, preko predsjednika federalne vlade, preko predsjednika kantonalne vlade, preko direktora najvažnijih javnih preduzeća i tako dalje. Dakle, gospodin Ahmed Spahić će u svom mobilnom telefonu da ima sve ove osobe koje sam sad nabrojao u ovim institucijama i moći da rješava ono što je bitno za sebe, za Zenicu, u jednom prije podnevu, ako Bog da. Excellent.